šetačica pasa možda. Guns N' Roses definitivno, čak, koji bi to bio album? Losing Your Illusion 1. Osim glazbenih albuma, čekaj, sad ovo moram razmisliti, rado prikupljam... Bože, knjige. Na nastupima najviše volim kad publika, naravno, pjeva sa mnom moje pjesme, to je nešto nadrealno. Dok nas ima dobro je. Zaboravi tekste, mislim da su to svi odgovorili. Ljudi prođu, ali ljubav ne vide. Nekad stanu, nekad cvijeće pogaze. Grade dvorce, zidove, iznad sebe nebo plavo ne vide. U slobodno vrijeme najviše slušam. Najgore pitanje koje možete postaviti glazbeniku i osobi koja sluša glazbu. Tako da trenutno najviše slušam bossa novu. Čim izađe vani sunce, ja sam u Brazilu. Još takvi postoje i